Pozdrav svima iz Malogradskog vrta. Prije svega hvala svima koji nas prate i koji nas lajkate, komentirate. Molim vas evo da stisnete na ovu dugme pretplati se, to je u potpunosti besplatno, a nama vaša podrška puno znači. Danas smo došli do nove epizode Osnove vrtlarenja, a pričat ćemo o temi koja se zove priprema zemlje za sadnju. To nije toliko uzbudljivo kao sama sadnja i mnogi vrtlari to preskoče. I ja sam preskočila, znači taj dio sam preskočila da ubrzam cijeli proces. Na kraju sam imala 2 sezone u potpunosti katastrofalne. Tako da nemojte učiniti moju pogrešku i pogledajte, nisu komplicirane upute, brzo ćete biti gotovi, nećete to morati ponavljati, a vaš vrt i vaše biljke će vam svakako biti zahvalne. Pa krenimo. Ako u svom vrtu imate zemlju sličnu ovoj, koja se lijepo mrvi, puna je i bogata organskim materijalom, tad imate sreće. Na vama je samo zadatak odabrati dio vrta koji ćete saditi i pripremiti za proljetnu sadnju. Znači, već sad u jesen ćete površinski dodati neki od organskih materijala. Na primjer kompost, ako ga i ne radite sami možete ga kupiti, glisnjak isto tako, sjeno ili otkos od trave, gnojivo. Takvu zemlju ne okopavate dubinski, nego u površinski sloj dodajete organski materijal koji će kroz sljedeći period mirovanja nahraniti zemlju. Isti postupak ćete ponoviti na proljeće, znači bez okopavanja, prije sadnje povrća, cvijeća ili kojih god biljaka se odlučite. Mi smo ove godine na gredicama stavili peletirano gnojivo od ovčje vune, koje se recimo stavlja svaki 6 mjeseci. Sada, što ako vam zemlja nije tako prozračna i rahla? Pogledajte ovo. Ovo je pravi primjer glinaste zemlje i baš takva je u mom vrtu. Zamislite, ja sam u to sadila čak 2 sezone i potpuno zanemarila pripremu tla. Najlakše ćete prepoznati glinastu zemlju po tome što je teška, ljepljiva, ne mrvi se onako lijepo i kad je suha, nažalost puca poput betona. Biljke ne mogu pravilno razvijati korijen u takvoj zemlji, a voda kojom zalijevate ostane samo u površinskom sloju. Ono što sam ja učinila za brzi i efektan učinak u cijelom vrtu, odnosno u gredicama, je da sam dodala kokosova vlakna. Meni je osobno to bilo otkriće prije 8 godina, svuda sam izmiješala sa zemljom i to je bila velika točka napretka. Za rahljenje glinaste zemlje možete dodati i riječni krupni pijesak, ako vam je dostupan. Može biti ovako pomiješani sa sitnim kamenčićima, da će prozračnost tom teškom glinastom tlu i postaće rahlije. Znači, ovo su bili neki savjeti kako mehanički učiniti zemlju prozračnijom, a moramo uz to dodati i neku organsku komponentu koja će nahraniti zemlju. Možete umiješati ovako otkos trave, puno otkosa trave, nemojte se bojati trave u zemlji, ona će se sva razgraditi. Zatim malč od lišća ili slame ili ovako organsko gnojivo peletirano kao što smo i mi koristili. To je jedan hrvatski proizvođač. Znači, jako je zgodno, možete svuda rasipati i ekološki. Da bi sve to funkcioniralo, dajem vam sada posljednju uputu što trebate napraviti. Trebate okopati tu glinastu zemlju na dubinu recimo 20-30 cm i usitniti svo grumenje zemlje koje god možete usitniti. Ako ovo sad obavite kako treba, znači 20 do 30 cm dubine, nećete se više morati mučiti sa okopavanjem niti takvim fizičkim naporom. Evo da vam pokažem na ovom mini primjeru koji imam sa glinastom zemljom. Znači, želimo je obogatiti što je više moguće. Ja ću ovdje dodati hrpu otkosa trave. Znači, usitnili ste svo to grumenje, baš zato da se sve lijepo može onako izmiješati, onaj mehanički dio
bilo sa kokosovim vlaknima ili sa onim sitnim pijeskom. Naravno, vi ovo radite na gredici sa malo krupnijim materijalom i veća je dubina, no samo da vam pokažem otprilike o čemu se radi. Evo, ja ću sada dodati otkos trave i bitno je znači svu površinu, odnosno svu tu zemlju koju ste iskopali, pomiješati, znači da se sve dobro izmiješa, svi ti slojevi skroz dubine do koje ste kopali. Vi ćete koristiti motiku ili nekakve grablje, lopatu. Ja ću ovdje sad to napraviti rukama zato da vam pokažem kako to treba izgledat. Još jednom ponavljam, nemojte se bojati trave, odnosno ovog otkosa u zemlji. Ona će se sva za nekoliko mjeseci razgraditi i dobit ćete onako lijepu zemlju kako sam vam pokazala na početku. U proljeće nećete svoju gredicu ponovno tako dubinski okopavati, nego ćete površinski onako grabljama izmiješati bilo gnojivo, bilo neku drugu organsku tvar kao što smo na početku pričali. Pitate se zašto ne okopavati opet, da svi to rade. Zato jer će ovako pripremljena zemlja razviti svoj mikrosustav, dobrih bakterija, gljivica, nematoda i sl. Koji svaki na svoj način pomažu vrtu. Daljnjim okopavanjem se taj mikrosustav uništava. U sljedećoj epizodi govorimo o prvoj sadnji i presađivanju za početnike. Ako imate bilo kakva pitanja, čitamo se u komentarima. Budite mi dobro!